Pred biciklističkom udrugom Brod je najzahtjevnija zadaća. Od svih aktivnosti koje ova udruga ima tijekom godine, ultramaraton od Vukovara do Dubrovnika je središnji događaj. Sve vožnje i treninzi tijekom godine usmjerene su za pripremu kako bi se uspjelo odvoziti ovaj ultramaraton, koji je dužine 1050 km kroz 6 etapa u 5,5 dana. Prvi je bio najteži, drugi je bio lakši, sad treći će biti najteži. Ne, bit će lakši vjerojatno od svih ostalih, ja se nadam. Kao što sam i naglasio, ja to volim reći prije svega zašto sam dijete poginulog branitelja, da ja veliki motiv imam zato što je to baš biciklički ultramaraton za poginule, a prije svega reći i za nestale branitelje koji još nisu nađeni, pa da se i na ovaj način neka vijest kaže o tome da neko nije zaboravio još ni te ljude. Svaka od 6 etapa ima u prosjeku između 180 do 220 km, osim posljednje od Ploča do Dubrovnika, koja dužine 100 km. Prva etapa kreće sutra s Ovčare u 7 sati, te se vozi do Okučana, s tim da su biciklisti u Slavonskom Brodu između 11.30 i 12 sati. Druga etapa je od Okučana do Karlovca, dok je treća i najteža od Karlovca do Karlobaga. Onda slijedi vožnja uz more po Jadranskoj obali u 4. etapi od Karlobaga do Rogoznice, te pretposljednja od Rogoznice do Ploča. Običaj je na svakoj od etapa kod spomenika poginulim braniteljima položiti vijenac i zapaliti svijeće. Krećemo od Ovčare normalno, pa kroz ova naša slavonska sela gdje ima i spomenici, tu stavljamo normalno i usput kroz sve etape. Sad malo mi je teško nabrajati sve, ali u biti svagdje gdje naiđemo, tamo postavimo. Upravo je Dubravko Šotola uz oca Gorana jedini odvezao svih 5 ultramaratona od Vukovara do Dubrovnika. Uz njih će još voziti Martina i Josip Koropatnicki, Zlatko Zarožinski, Slaven Dugalić Tofolini, Ivan Šotola te 4 nova člana koja će prvi put voziti ovaj ultramaraton, a to su Ivan Bančić, Ivan Obertlik, Domagoj Suhi i Ivan Dunković iz Nove Gališke, koji jedini vozi brdski mountain bike bicikl. Pripremali smo se tokom čitave godine, zimu smo malo slabije, ovako gdje je došlo ljepše vrijeme. Pravili smo malo veće kilometre, pošto u Osijeku studiram, par puta sam vozio Osijek-Brod, Brod-Osijek. Mislim da sam se solidno pripremio, ali da ćemo svi zajedno doći na cilj i da ćemo gurati jedni druge. Pa znači ovo je pomicanje ljudskih granica, znači ipak je to 1100 km. Mislim da svako nosi neki svoj križ na ovom putu i da ćemo svi doći do cilja, to je to. Pošto smo fizički spremni, vrijeme je najveći faktor. Ova godina, ne znam šta reći. Javili su da će biti ekstremno suha godina, a ona mokra. Da li će nas kiša oprat, ne bi volio da nas opere, jer ovo kako je padalo ovih dana, ovo nije za pokisniti, bolje možda se pržiti na suncu. Uz članove biciklističke udruge Brod idu i dva člana u pratnji, te njihova želja uz što manje kvarova i uz ugodno vrijeme uspjeti 3. srpnja u vremenu od 12 do 13 sati doći na Stradun u Dubrovniku.